играчи. Селектори често допълнени и често допълнени списък са пет играчи, за мача ли да само да не пропетališат Pa evo, ja sam od prvoga dana sa mojim saradnicima prvo obišao sve klubove, pratio ih na pripremama, pratio ih na utakmicama i kažem da je to to. Trenutno iz naše lige ćemo popunjavati roster, sada su igrači ovi koji su pozvani za ove prve kvalifikacije. Sigurno da su vrata reprezentacije otvorena svima. I u budućnosti ovo je pokazatelj da teren je jedino mjerilo igre, lični rezultati i rezultati klubova. Tako da smo pozvali igrače koji su trenutno iz naše lige najspremniji i najbolji. U datom trenutku i u datom našem pogledu na protivnika kako treba da igra. Vjerovatno možda tamo u septembru i u junu otvorene vrata svima. Meni je iskreno žao što nisam mogao da računam neke igrače iz budućnosti i sucijske koji su ili povređeni ili izlaze iz povreda. Tako da i njima je poruka da su vrata svima otvorena i da će u svakom trenutku po procjeni stručnog štaba biti pozivani oni najbolji. Ja? Dobro, dobro. Hvala, kažu. Razumio sam da se razmišljao do takmice, do takmice ovih kvalifikacija, ali znajući da ste napravili jedan veliki rezultat, Pa ne bi bilo srećnijeg čovjeka od mene da se to napravi sa Crnom Gorom i sigurno da je negdje to u mislima. Međutim, opet kažem, pozivajući se na iskustvo, veoma je bitan start. Ako se dobro startuje, a imamo dobar raspored, onda je sve moguće. Ićemo od utakmice do utakmice, pa ćemo nakon ove tri utakmice napraviti dobru analizu i vidjeti. Sigurno ćemo se boriti za svaki gol, za svaki bod. Znam šta to znači u ligi gdje igrate sa šest klubova, a to je ova naša grupa. Borit ćemo se hrabro, dostojanstveno i ravnopravno sa svima. Ali, opet kažem, mnogo je bitan start i na tome smo sad bazirani i fokusirani. Ako startujemo kako očekujemo, onda je sve moguće i do kraja ćemo se boriti, vjerujte, za najveće ciljeve i domete. Pa dobro, ja sad da vam kažem, sigurno da ćemo ići na svaku utakmicu da pobjedimo. I rekao sam, u zavisnosti od protivnika, bit će malo strategije drugačije. Prvu utakmicu idemo, otvorimo sa pobjedom, sad samo o njoj razmišljamo. Normalno, posle toga će biti sve jasnije i vidjet ćemo kako ćemo izaći iz tih utakmica i u kakvom zdravstvenom stanju i sve. Sad je fokus samo na toj prvoj utakmici. Hvala. Bog te čuo. Hvala svima. Hvala. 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 Hvala.